li naši šefovi hrvatski, ovi najbolji krem de la krem šefovi, mogu parirati najboljim svjetskim šefovima? Uspoređujemo dvije totalno različite stvari. Zašto se uopće uspoređivati? Ja mislim da prvo mi trebamo biti prepoznatljivi u svjetskoj kuhinji. Znači na gastronomskoj svjetskoj sceni da bude hrvatska kuhinja prepoznatljiva. Jer kad pogledamo sve države vani, Švedska, Norveška, Francuska, znači svi oni imaju italijanske, svi oni imaju svoj, ajmo reći, prepoznatljivi stil. Kad pitaš svakog čovjeka iz Francuske koja je najbolja kuhinja na svijetu, reći ti Francuska. Pitaš Italijana, reći ti talijanska. Kad pitaš Hrvata, kaj će odgovoriti? Talijanska. Kad si postavimo taj mindset hrvatski, da dižemo našu hrvatsku gastronomiju, onda možemo uopće razmišljati. Ja smatram prvenstveno da bi trebalo dignuti srednju gastronomiju. Kad kažem srednju, ne mislim, to je sve srednje, nego mislim u restorane u koje idu gosti svakodnevno. Znači i onaj di se... Onaj dnevni obrtaj. Dnevni obrtaj, da, di se ide i marenda, di se ide i value for money restorani, znači di ideš tako, to treba dizati. Kad to dignemo, onda ćemo dignuti zapravo svoju mindset u glavi, razinu kvalitete, znači prosječnu Hrvata, što očekuje u restoranu. Kad to postavimo, onda će ovi restorani visoke gastronomije užasno skočiti. Oni će moći još više skočiti. I onda će to biti ok. To smatram ja iskreno prvo.